Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Jedan od najvećih nedostataka i ovog našeg pokoljenja jeste jedan izuzetno loš odnos prema riječima Gospodnjim. To može svaki od nas iz svog opita, iz svog iskustva da potvrdi. Vrlo rijetki su oni koji slušaju riječ Božju. To jest oni koji je sa pažnjom koja pripada riječima Gospodnjim čitaju, izučavaju, istražuju, pa onda u duhu crkve i crkvenog predanja i žive. Su vrlo rijetki ljudi. I zato danas imamo ovo što imamo i u sebi, teška oboljenja, tešku raslabljenost. Praznikom se može smatrati samo kratak susret sa zdravom ličnošću koja Gospoda sluša i koja za njim ide kao ovca za pastirom. Uglavnom vidimo jedno izbezumljeno stado koje je ispuštilo blagodatnu navigaciju, koje je izgubilo životnu orijentaciju i koju lažni pastiri i učitelji komadaju širom ove naše namučene planete. Jedan opšti duhovni masakr. A vidimo iz ovog evanđelja, braće i sestre, da je neophodno da slušamo Gospoda, da slušamo njegovu riječ, jer u tim riječima je sadržan i njegov duh, a u duhu njegovom i njegov život. I govoreći nam, on nam život nudi, slušajući ga, mi život primamo. Kako kaže na jednom drugom mjestu, ako tvorite ovo što vam zapovijedi, ne samo da slušate, a danas je muka, braćo i sestre, što mi Gospoda uopšte ne slušamo. Evo, dozvolite, ali mi koji smo ovdje sabrani, malo ko od nas Boga sluša. Mi se tako malo po inerciji sabiramo, dolazimo, odlazimo, a poprilično je to jedna neuredna situacija, vrlo klimava, najčešće vrlo površna. Najčešće riječ Gospodnja, iako padne, ona padne pored puta, jer nam je um izbetoniran, asfaltiran, to su široke trake, gotovo aerodromskih razmjera, gdje po cijel dan ili svijeću pomisli, pa nas onda i vaznose u bezbroj nekih besmislenih pravaca, želja, očekivanja, lažnih, potpuno nenormalnih potreba, dok nam mozak ne izgori u toj vatri bezumlja. Dakle, ne slušamo Boga i zato se stiče utisak da života nema. A onda gdje god nešto se ponudi kao voda, ma šta to bilo, onda gladni i žedni hrlimo, ne bi li smo utolili te naše potrebe, a to nije voda, to nije ta riječ, to nije taj život. I onda iz muke u još veću, iz žeđi u još vreliju žeđ. Ali da se razumijemo, braći i sestri, prvo,
laž je da života nema. To je jedna laž. Laž je da je život ono što nam nude oni ili što misle oni ili što pokušavaju da žive oni koji Boga ne slušaju. To je laž, to nije istina. A istina je on i u istini život nalaze samo oni koji njega slušaju. A njegove riječi su duh. Ne može niko da kaže da nema tih riječi, pa stoga ni života nema. Ima ga, među nama je, pun je života, evo riječi njegove evanđeljem struje kroz crkvu, neiscrpno, beskonačno, i kod koji god sluša sa pažnjom koja priliči riječima Božim, on prima život. On prima Oca kroz riječi Sin i Duhom Očevim biva usinovljen i osjeća se vaistinu, jer tu ne može laži da bude, ili jesi ili nisi. Ako sebe ne osjećaš Sinom Božim, čadom Božim, to je jasan znak da ti nisi slušao njegovog jedinorodnoga Sina. No po cijel dan slušaš sebe, a ti sam bez njega nisi ništa drugo do mediju demonskih pomica. Pritom, to treba znati, demon zna da iscenije, da simulira, da ti imaš ubjeđenje da zapravo živiš pobožno. A zapravo od istinske pobožnosti, od onog blagodatnog ukusa, onih sveštenih, tajanstvenih aroma, ti nikad u životu okusio nisi, a sve misliš da si pobožno. Jasan znak da jesmo ili da nismo, jeste naš odnos prema riječima Božim. I odmah da se to raščisti. Ako nemamo taj odnos, braći i sestre, ako u toku dana makar jednu riječ Gospodnju ne čujemo, ili makar jednu začavu ili glavu ne uzmemo sa pažnjom koja dolikuje, to je znak da smo mi bolesni ljudi. Da u nama živi duh koji neće Bog, da riječ Božja nema mjesta u nama. A koliko puta se desi na svetim liturgijama, koliko puta, pa uglavnom se to i dešava. Da iako smo čitali evanđelje, iako smo ga čuli, poslije iščitavanje kao da ga nije ni bilo, ali bukvalno, ne možemo ni jednu riječ da ponovimo, zato što kao da se nije ni čitao. Otkuda to? A riječi ovoga svijeta i ovoga vijeka, svakakve gluposti, svakakve laži, svakakva bezumna, itekako se primaju. I to ona najjeftinija, najmizernija, najvulgarnija. Da ne govorimo na ovom mjestu šta se sve danas u velikim količinama ne konzumira. Za to ima mjesto, a za riječi Gospodnje nema mjesto. Zato, braćo i sestre, da znamo sad šta ćemo mi da izaberemo, vidjet ćemo, slobodni smo, ima vremena da biramo, ali od tog izbora zavisi i naša vječnost. Onoga koga si u vremenu izabrao, njega si izabrao za vječnost. Ako je to Gospod, iako je to njegova riječ i njegova volja, pa tek onda krv i tijelo, jer ne može se pričešćivati njime onaj ko se ne pričešćuje riječ. Jer onda ispadamo da smo krvopijeni, dolazimo krvi da mu se napijemo. A kad govori nećemo da ga slušamo, ali hoćemo da se pričestimo. To je nedopustivo. I zato, nažalost, mnogi koji se pričašćuju, ima i oni koji se često pričašćuju, ima i oni koji zagovaraju da se treba rijetko pričašćivati, ali oni koji ne slušaju riječ Božju,
i koji se ne trude da je tvore, oni ne mogu da se pričeste, zavud. Znate, ti pokušaj na ovaj ili onaj način, to nema prosto blagoslova, jer ti ne poznaješ, ne slušaš onoga kome treba da priđeš i ostvariš tako duboko jedinstvo kroz primanje svete tajne tijela i krvi. Da se orodiš njime kroz riječ njegovu, sjeme njegovo da primi tvoje srce, a njegovo sjeme je riječ njegovu. A da krene da kvija, da bi onda mogao dostojno da mu pristupiš i da ga primiš logosno, svjesno, slovesno. Zato, braće i sestre, obratimo pažnju dok ima vremena, jer ima život. Ogaž je da ga nema. Ove krize o kojima se govori, ovaj jad u kojem svijet grca i mi dok smo od njegovoga duha i od njegovih navika, to je ogaž, to je zalog pakla, kao što je liturgija i crkva Hristova, puna života i već ovdje primamo zalog budućega vijeka i blaženstva, tako i svijet koji neće crkvu, već ovdje nudi zalog paklenih muka. I onaj jad i ona bijeda koju pokušamo ovdje u vremenu, nije to kraj, to je tek početak vječnih, neizrecivih muka, oni strahu, one panike, one manije, ludile, koje ovdje osjećaju djeca neposlušnosti, to je, braći i sestri, tek početak, to je zalog koji će se u budućem vijeku, u jednoj neprestanoj progresiji razvijati beskonačno. Zato koristimo vrijeme, koristimo dane, jer od dana današnjega, vjerujte, nama zavisi vječnost. Zato je Gospod iz vječnosti došao, zato se ovaprotio i zato nam govori riječi koje jesu i put i istini i život. I obzirom da smo se dobro ispromašivali, dobro napješačili pogrešnim stazama i putevima, izgladovali u zemlji ne dođi, vrijeme, krajnje je vrijeme da se kroz pokajanje vratimo njemu koji je tu. I evo, vi, braće i sestre, koji ste krenuli sinoć na ovo svešteno pokloničko putovanje, putovali ste, evo, došli i Boga ču. Sami Bog vam govori. Evo kaže, ovce moje slušaju glas moj. I ja njih poznajem i one za mnom idu. Ha, vrlo jasno. Onaj ko je moj, on sluša glas moj. I ja ga poznajem i on za mnom idu. Tako djeca crkve, ona poznaju Hristov glas. Idu za njim. A ako nismo njegovi, onda mi ne slušamo njega. I ko zna ko nas vodi, gdje nas vodi, po raznim intelektualnim, duhovnim, ovakvim i onakvim klanicama. Masovno poklanju, braću i sestre. Zato nemojte se igramo, nemojte površni da budemo, nego dajte kad već možemo, kad smo već prizvani, evo evanđelja, evo crkve, evo hramova, evo liturgija, služe se gotovo svakodnevno, iskoristimo to dragocjeno vrijeme da bismo na ovaj i samo ovaj način, ako hoćemo, ako nećemo, onda da se puštimo niz vodu ovoga svijeta, ona sigurno pakao vodi, to je Gospod rekao, široki put te vodi direktno u pakao. Nemoj ništa da slušaš navigaciju i lijevo i desno i ta obećanja, bit će ovako, bit će onako. Biće pakleno, to ti ja govorim. A ako hoćeš,
blagoslova da se udostojiš i carstva nebeskog, onda mene da slušaš. Jer mene je Otac poslao da te prizovem, da se vratiš u nebesku otadžbinu, u naručje Otca nebeskog i tamo da blaženstvujemo, braće i sestre, ovdje u zalogu pričešća, a tamo u punoći života budućega vijeka. Koga daj Bože, i mi da se udostojimo svetom poslušnošću prema riječima, prema zapovijestima, prema volji Spasitelja našeg Gospoda, Hrista, kome sa Otcem i Svetim Duhom, neka je i slava i hvala. Amin. Amin.